U ovom videu govorit ćemo o pozitivnom mišljenju, ali ne na onaj način, znate, kada terorizira nas to, misli pozitivno, a ništa se pozitivno iz toga ne događa, nego ovako ima malo tih trikova kojima prevarimo mozak, jer koliko god znanstvenici istražuju mozak i tu logiku razmišljanja kako to mozak radi, još uvijek nije sve baš jasno kako, ali su ovako kroz te pokuse znanstvenici i praktičari su došli do nekakvih ovako, možemo reći, otkrića na koji način možemo privući pozitivnu energiju da ona radi za nas. Kao što znate, i možda ste i čitali, možda i vjerujete i to vam jasno, mi živimo u svijetu energija. Naše tijelo je energija, sastavljeni smo od tih stanica, svega toga što je energetski, to je prazan prostor, ali je unutra ta energija, pa nam se čini da je to kruta tvar. Nije, znači sve energija u nama koja prožima i nas i mi odašiljemo energiju i to se može izmjeriti. Mi kao radioprijemnik privlačimo energije, kako podesimo svoju antenu, tako ćemo i privlačiti situacije, ljude i pojave. Dakle, pozitivno mišljenje je vrlo jedna ovako zgodna stvar koju možemo naučiti i prakticirati, ali ne na način da se teroriziramo, da kažemo dobro mi je, a nije nam dobro. Treba uvijek priznati nije mi trenutno dobro, a ne reći dobro mi je ili tako nešto, zdrav sam, a sve vas boli. Treba ovako, ima jedna ovako što je i meni dobro ovako dođe ta vježba, pa ću je podijeliti s vama. Prvo pravilo jeste, dakle, pozitivno mišljenje hrani se energijom. Što bi to značilo? Energija ide tamo, naša životna energija ide tamo gdje je usmjerena naša pažnja ili namjera. I zašto je važno razmišljati na način što želimo, a ne na način što ne želimo? Postoje vježbe kada ne znamo što želimo, kako bi to točno uobličili, kad vas neko pita koja vam vaša želja, najedanput se zablokirate, ne znate šta. Onda je dobro, ako ne znamo točno definirati što želimo, doista što je važno, bitno za naš život, onda ima ta vježba da prvo kažemo što ne želimo, jer ljudima je lakše razmišljati kroz negaciju. Pa onda to obrnete u pozitivno, dakle to je ono što želite. Ali ako smo mi stalno usredotočeni na razmišljanje, pisanje, govorenje, na ono što ne želimo, mi ćemo upravo to privlačiti, upravo to potencirati. Evo jedan jednostavan primjer. Na primjer, u žurbi ste, morate stići na vrijeme negdje i promet je, ne znate kako ćete stići, naredi bi pješice trčali i stalno si govorite joj zakasnit ću. Doista su veće šanse da ćete zakasniti nego kada kažete da ćete stići na vrijeme. Smiriti se, usredotočiti se da ste stigli na vrijeme, zamišljate tu sliku i doista će se okolnosti tako posložiti da je veća vjerojatnost da ćete doista stići na vrijeme. Dakle, to je ono prvo pravilo kod pozitivnog mišljenja. Nemojmo razmišljati u negaciji. Iz jednostavnog razloga, znanstvenici nisu to otkrili zašto, naš mozak, naša svijest uopće ne shvaća onaj ne, uopće ga preskoči ga, jednostavno ne gleda onaj ne, nego se usredotoči na onaj glagol zakasniti ili imenicu. Dakle, samo preskoči taj ne i upravo se događa ono što ne želite. Umjesto da kažete joj zakasnit ću, kažete si dolazim na vrijeme i to se vizualizirajte, smirite se i energija će raditi za vas. To je prvo pravilo. Drugo pravilo jeste da se ne koriste pojmovi koji predstavljaju problem. Opet ćemo ići na jedan jednostavan primjer. Možda mislite da imate prekomjernu težinu i onda si stalno govorite joj želim smršaviti, joj dosta mi je te debljine, joj želim smršaviti.
Dakle, ne govorite onaj ne, izbacili ste taj ne iz rječnika kao ono iz prvom primjeru, ali opet niste napravili dobru stvar. Zato što je ostao pojam koji predstavlja problem. Naša pažnja je usmjerena na to da smo mi s prekomjernom težinom, da smo debeli, da smo predebeli, da moramo smršaviti. Dakle, stalno govorimo o problemu, naglašavamo problem. Umjesto da je obrnuto, da naglašavamo, da se usredotočimo na rješenje, kao da je ono već tu. Umjesto da kažete želim smršaviti, kažite imam idealnu težinu, a ako evo ne vjerujete baš ono da je to malo pretjerano što se tiče pozitivnog razmišljanja, da tako si govorite idealnu težinu, makar će mozak to percipirati, shvatiti i podesiće svoje frekvencije da doista bude to što izgovarate, ali ako ne vjerujete u to, ako niste još baš s tim pozitivnim mišljenjem baš tako u vjeri, onda je dobro reći ovako, umjesto da kažete želim smršaviti, oj debela sam ili debeo sam, recite dobro napredujem prema svojoj idealnoj težini. Dakle, s time ste rekli da ste u procesu oporavka, napretka i ta energija, ta vaša želja, namjera i vizualizacija to će i učiniti. Ali kao što znamo, u životu nije sve tako jednostavno, nije dovoljno da samo vizualizirate, a onda pred sobom imate hrpu kolača ili grickalica i ne možete stati jesti. Dakle, ipak treba i biti odgovoran, biti realan, dakle pomoći tijelu i misaono, ali ono što kažemo i tjelesno, da hranimo svoje tijelo dobrim, ne samo i samom mislima i hranom. I sve ono što gledamo oko sebe, što biramo, dakle hranimo sebe dobrim i onda će nam i tijelo vratiti zdravljem.